Ako živite na otoku Krku, ima jedna dobra vijest za vas. Ne morate putovati u Rijeku u glazbenu školu, jer već 5 godina imamo i područni odjel u gradu Krku. Radimo u sklopu osnovne škole Fran Krsto Frankopan. To je ujutro obična, normalna škola koja se popodne odjednom pretvara u glazbenu školu. Flauta, klavir, klarinet, gitara, truba, harmonika, kontrabas. To su sve instrumenti koje možete naučiti svirati u glazbenoj školi u Krku. Ja sam inače Luka i predajem predmet koji se zove solfeggio. Tamo ćemo učiti note, akorde, ljestvice i druge bitne muzičke stvari. A osim toga, naučit ćete pisati melodije u obliku nota, kao da su riječi. Samo za bodule imamo poseban zbor samo za područni odjel na Krku. Tamo se okupljaju sva djeca i zajedno pjevaju i muziciraju razne skladbe različitih stilova. A nakon toga kad se to nauči, vrijeme je za posebne koncerte i posebne nastupe na divnim lokacijama kao što je na primjer Guvernerova palača u Rijeci. Glazbene škole Ivana Matetića Rojngova Rijeka uglavnom ima oko 60 polaznika, koji osim ovog lijepog pogleda iz svake učionice imaju i mogućnost osnovnoškolskog obrazovanja iz instrumenata: klavir, harmonika, klarinet, saksofon i mandolina. Svojim djelovanjem obogaćujemo kulturna događanja na našem lijepom otoku.